prema ljetopisu popa Dukljanina Aka Grgur-Barski, glava 11. Razdioba hrvatskog kralja Svetopulka na Duvanjskom saboru 753. godine je izgledala ovako. Bijela Hrvatska, poslije ovoga prema sadržaju privilegija koje su pročitane pred narodom, napisao je privilegije, podijelio pokrajine i oblasti svoga kraljevstva i njihove granice i krajeve na ovaj način, prema toku voda koje teku sa planina i uljevaju se u more na južnoj strani imenova Primorje, a prema vodama koje sa planina teku ka sjevernoj strani i uljevaju se u veliku rijeku Dunav, nazvao je Srbija. Zatim je Primorje podijelio u dvije pokrajine, od mjesta Dalme gdje kralj tada boravljaše i gdje je bio sabor, sve do Vinodola nazva Bijelom Hrvatskom, za koje se kaže i Donja Dalmacija. Crvena Hrvatska, isto tako, od navedenog mjesta Dalme sve do grada Bamblone, koji se sada zove Drač, nazvao je Crvena Hrvatska, za koju se još kaže Gornja Dalmacija. I kao što je u Donjoj Dalmaciji ustanovio Salonitansku crkvu kao mitropoliju, na isti način u Gornjoj Dalmaciji su Dukljansku crkvu, prema drevnom pravu, uredili mitropoliju. Baš tih godina, nakon skoro milenijuma, izdavačko preduzeće Konteko iz Bara izdalo je reprint izdanje ljetopisa popa Dukljanina, koje je naučno obradio dr. Eduard Peričić. Ovo značajno i znamenito istorijsko djelo za sve južne Slovene, a naročito Crnogorce, plijeni pažnju savremenih Crnogoraca zbog aktuelnosti poruke koju nosi u sebi. Zato smo za naše gledaoce upriličili razgovor sa doktorom Eduardom Peričićem, naučnikom koji je prvi na južnoslovenskim prostorima utvrdio ime i ličnost autora ljetopisa i dokazao da je ljetopis u cijelini historiografsko djelo zasnovano na činjenicama koje se mogu potvrditi na terenu. Dakle, vi tvrdite da je ljetopis zasnovan na činjenicama. Arheologija pokazuje da Dukljanin nije izmišljao. Da postoji Duklja, da je to bio veliki grad, da je imao i svoju značajnu baziliku. Arheološki podaci pokazuju točno sa nju, možda stratigrafija pokazuje kolika je velika, dakle da je to mogla biti jedna bazilika, dakle jednog jakog crkvenog centra. Ako Dukljanin, odnosno Grgur-Barski, govori da ništa nije izmišljao, nego da je se služio pisanim izvorima, mi mu moramo vjerovati. Arheologija nam malo po malo pokazuje, stratigrafija, da nije izmišljeno, postale Duklja, postale crkve, postali su to, dakle on nije izmišljao. Jer da je izmišljao, onda ne bi mogao barski nadbiskup Ivan 1254. godine pred papom Inocetom IV. Peruđi zakleti se na istinitost podataka o starini Dukljanske crkve. Jer je to se moglo provjeriti. Imaju ti podataka.